Povećanje minimalne plate za 200 maraka nije dovelo do masovnog otpuštanja radnika, kako su ranije upozoravali poslodavci, navode u Savezu sindikata. Podaci za prve mjesece ove godine pokazuju veći priliv u budžetske fondove. Povećana je prosječna plata, ali zbog rasta cijena nije osjetno povećanje kupovne moći. Za predstavnike radnika nema dvojbe. Najniža plata nije prouzrokovala ni jednu negativnu posljedicu, osim što je što se pojavio problem na kome mi sada radimo intenzivno i pokušavamo da i to riješimo, a to je da je najniža plata postala jedina obavezna isplata poslodavaca Republike Srpske i da su sveli negdje oko 35% ukupnog broja zaposlenih na iznos najniže plate, odnosno na iznos plate do 1000 maraka. No najniža plata nije u dovoljnoj mjeri pogurala ostale. Dok u sindikatu razmišljaju kako uticati na taj problem, poslodavci traže da se donese zakon o utvrđivanju visine najniže plate. Smatramo da je apsolutno nepotrebno da, da donosimo odluku o najnižoj plati, a da prethodno ne konsultujemo bilo kakve makroekonomske pokazatelje. To je nezabilježen pristup koji niko ne primjenjuje ni u Europi ni u svijetu i ono što mi insistiramo je nešto što je standard koji se primjenjuje svugdje u svijetu. U vladi ne sumnjaju u ispravnost odluke o povećanju minimalca na 900 maraka. Smatraju da su na taj način zaštitili radnike, a priznaju i napunili budžet. Mi apsolutno nemamo nikakav značajan pad zaposlenosti u Republici Srpskoj, evo recimo za prvi 4 mjeseca ove godine, u odnosu za ista 4 mjeseca prošle godine. Što znači da ta neka priča koja se želi predstaviti kako povećanje minimalne plate u suštini je udar na privrednu aktivnost Republike Srpske, ne stoji. Dok se u Republici Srpskoj analiziraju efekti povećanja minimalca, u Federaciji BiH se još uvijek čeka usvajanje seta zakonskih rješenja kojima bi se omogućilo obećano povećanje na 1000 maraka. Definitivno se možemo složiti da 1000 maraka od trenutka kada je sam iniciran zakon o minimalnoj plati i danas uzimajući u obzir, kako kažete, inflaciju, definitivno da u tom segmentu ne možemo reći da je to isti omjer, da je to ista količina, da je to ista vrijednost novca zbog te inflacije i naravno mi ćemo u tokom pregovora o tom zakonu i oko prilikom konsultacija tražiti da se ipak možda i poveća taj iznos. Kako bi premostili razdoblje do primjene fiskalnih zakona, vlada federacije je početkom godine omogućila poslodavcima isplatu neoporezive pomoći radnicima u iznosu do 2 prosječne plate, no to je prepušteno volji poslodavaca. Radnici čekaju na veće zagarantovano primanje.